Gdje ste? O, Aleksana, gdje si malo? Tamaj, nisam te vidio ima 5 godina. Ajmo te prepoznaj, brate. Što? Šta je redno? Pa šta ti je to, ba? Što? Halo, pa gledaj se u deblje, mogu kolo i gledaj. Daj, ba, šta, gdje se malo, ba, ozbilj? Pa 5 godina se vidio nismo, a ti udaraš me. Pa kako sam, šta sam? Šta možda te pitan? Pa, brate, kako sam se sa ženijom spanala? Gdje malo ede, ba? Daj, ba, pa znaš da... Moraš malo kulturu. Šega, ba, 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 ba. Šega, brate, ali ne treba, ne treba. Jesi crnac, ba, živi, ba, maze, ba, vozdrav. Gledajma lijepa. Selam aleikum. Habibi moj lijepi, mašala, kako si vjerao? Baš nur iz tebe izbijao. A mašala, pa to je zbog tebe, brate. Elhamdulillah, kako si? Daj još jednom. Hajmo ćemo na kafu jednom. Hajmo, brate, bismillah. Ja za ne pijem kafu, ali ćemo na nomade. Hajde, bismillah. Pa što možda negdje otiš? Može, je. Hajde, možda. Šta, film pogled. عاشق وقلبي بأهوائها.